Hrvatski rukometaši i dalje nižu pobjede na europskom prvenstvu u Srbiji. Izabranici Slavka Goluže pobjedom protiv Norveške 26-20 potvrdili su prvo mjesto u skupini te prolazak u drugi krug s maksimalna 4 boda. Od prve do 60. minute obrana je odigrala bez greške. Ona četvorica visokih naših Jablanova, da im tako kažem, bili su jako dobri. Ipak, u igri hrvatskih rukometaša još ima mjesta za napredak. Moramo one zicere pospremati. Moramo zicere pospremati, lagane povodke moramo zabijati da bi nama bilo lakše. Ja. Pravi izazovi tek slijede. Kauboji svoj put prema europskom zlatu, jedinom koje im nedostaje, nastavljaju protiv Španjolske u nedjelju. Dva dana kasnije, na redu je okršaj s aktualnim olimpijskim, svjetskim i europskim prvacima Francuzima, koji u Srbiji ne podsjećaju na slavne dane, te u Novi Sad putuju bez bodova. Posljednju utakmicu drugog kruga Hrvatska će igrati protiv Mađarske.